U ovom videu ćemo govoriti o skupljanju osovine. Možda ste upravo kupili kvalitetnu fleksibilnu osovinu. Pročitali ste recenzije, znate da je ono što dobivate dobre kvalitete, stigne vam. Sastavite je, idete na svoj prvi posao i usred tog posla otkrijete nešto strašno, otkrivate da je spojnik bušilice za osovinu ili kraj s lancima nekako postao malo šuplji poput ovoga. Možete vidjeti da se, na primjer, čini da je vanjski sloj jedna stvar, a unutarnji sloj druga. I odmah pomislite, oh moj Bože, nešto nije u redu s mojom osovinom. Pa, ovdje sam da vam kažem da nije i to je potpuno prirodno. Vidite, kada proizvodimo osovinu, proizvodimo tu osovinu s više slojeva čelika za opruge, a to je namotano u suprotnim smjerovima. Radimo kako bismo osigurali jednak moment, bez obzira okrećete li lijevo ili desno, naprijed ili unatrag. Ali kada ih proizvodimo, također ih proizvodimo na dugim udaljenostima, a ta duga udaljenost uvijek je ravna kada je osovina zapravo sastavljena. Onda je namotamo na vrlo veliki kolut i tijekom cijelog tog procesa ta osovina nije doživjela nikakav moment, također nije doživjela nikakva velika savijanja. Dakle, do trenutka kada ga primite i isprobate, dajući mu prvu količinu momenta i naravno dajući mu nekoliko savijanja, unutarnji dio bi se trebao malo skupljati, jer niti unutar osovine su se sada smjestile na svoje trajno mjesto. To se obično događa samo prvi put. Drugi put kada je koristite nakon što ste je stvarno isprobali. A sve što trebate učiniti je odrezati kraj. U ovom primjeru ovo je otprilike pola inča, 10 cm. U dužini ponekad može biti i više. Vidio sam jedan koji ima 2 inča. Samo ga odrežete oštricom kutne brusilice. Zatim priključite svoj oštri priključak za bušilicu i lance i nastavite s radom. Dakle, to je skupljanje osovine. Ako imate bilo kakva pitanja, bilo kakve brige ili nešto što biste željeli znati, slobodno nas kontaktirajte. Mi smo na plumbertools.com, a ako ste u Europskoj uniji, to je zurtools.com. Hvala što ste gledali. Čuvajte se, ćao!